Vana još jednom, jučer je, znači u Puli smo imali koncert na Pulskom kaštelu i atmosfera je bila stvarno prekrasna, digle sve ljude, niko nije sjedio, plesalo se od malih do velikih i evo isto stvar se desila i ovdje. Na još jednoj povijesnoj utvrdi koju je Vana osvojila ovim koncertom i tako ona za ovaj dio završila ovaj jedan riječko-pulsko-istarski dio ljetne turneje. Ali koncertne promocije i koncertna promocija novog Vaninog albuma će se sigurno nastaviti kako u Zagrebu, tako i diljem Hrvatske, ne sumnjam. Ovaj koncert je, odnosno album je nedavno izdan. U prodaji na svim boljim prodajnim mjestima i ne sumnjam da će Vana nastaviti evo super tempom, bez obzira na vrućine i na sparinu, ali stvarno odraditi izvrsne koncerte u kojima ljudi uživaju, gdje se miješaju i nove pjesme i stare pjesme, tako da je stvarno za svakoga ko dođe, bit će ugodno iznenađen i ne sumnjam ovoga izaći sa koncerta znojan i mokar i prepuno ono, divnih uspomena i prepun odlične energije koju Vana stvarno širi čim stane i kad krene, to je, vidjeli ste što je bilo večeras, da je koncert stvarno ovoga prepun pozitivne energije koja ne može nikoga ostaviti ravnodušnim, tako da tako isto bilo večeras na lijepoj riječkoj gradini. Hvala lijepo što ste došli na najtopliju večer u godini. Sparina će popustiti, još ne, ali mi ćemo pridonijeti da se to još i zahukta ako je moguće, odmah sa sljedećom pjesmom, jer ja imam snage za to. Volimo slušati njezine pjesme, sviđa nam se njezin stil pjevanja, eto, odgovara u svakom pogledu. Pa mislim, ne možemo ne ići svaki put zajedno jer radim ovaj... radim vani, tako da evo, našli smo trenutak da izdvojimo, da poslušamo te njezine pjesme i novi album. Tako evo, ali mislim, volimo poslušati njezine pjesme, ima neki ono, odgovarajući ton, stil koji nam paše. Pa sad sam čula ovu zadnju pjesmu, onako više moderni stil, malo je drugačije nego što je bilo do sada. A neke će i nove objaviti, ja mislim koliko smo čuli, tako da... Evo, poslušat ćemo večeras. Možemo vidjeti. Da. Znam da takvi kao ti na ovom svijetu malo.